Neki vikendom odu u fitness, neki spavaju. Moj odmor je u vrtu. Znači malo fizičkog rada nakon napornog tjedna, nakon tjedna kada sam imao stres, kada sam napisao oporuku, nakon tjedna kada zapravo, tj. jučer sam razotkrio jednog od bliskih suradnika spletkavog muce i to utječe na čovjeka. Ne može se reći da to ne utječe, ali jednostavno moraš naći ispušni ventil. Evo ja tu kopam sad za ljetnu sadnju jednu gredicu. Ovo je bila mrkva prošle godine i moram priznati da nisam je izvadio cijelo, što se sad vidi iz priloženja, sad ću morati počistiti nakon ovoga gredicu. Nisam je bio izvadio na vrijeme i ostalo je dosta unutra, bila je dosta gusta, ali vrijeme je za ljetnu sadnju. I tako dok ja kopam, razmišljam o svemu što se desilo prošli tjedan i razmišljam o suštini što ću raditi i koji su mi planovi za sljedeći tjedan. Za razliku od mnogih ljudi, ja se ne sramim rada na zemlji. Ja mislim da je rad na zemlji iskonsko stvar koju je čovjek radio da bi preživio nakon što je bio lovac, kad je krenuo obrađivati poljoprivredu. I mislim da svaki rad, pa i rad na zemlji, je dostojan čovjeka. Jednostavno treba naći ono što te ispunjava i što te veseli i raditi. I jednostavno nakon svega i nakon napornog dana koji te psihički uništi, ne fizički, ali psihički, vikend dođe i ovo je vrijeme kada ja jednostavno relaksiram i uživam u plodovima rada. Ove godine mi je highlight bio bob, uspio mi je super, naravno vidio sam ponosan. I još jedna stvar koju sam prošle godine prvi put posadio bila je soja. To nisam nikad prije toga sadio, odnosno soja za edamame, ono što imate kao sushi, mislim u japanskim restoranima. Znači, one zelene kao mahune koje dobijete u sol. To sam posadio i super mi je uspjelo. Znači, super uspijeva i soja i ove godine mi je druga godina soje i to sam iz vlastiteg prošlogodišnjeg uroda uzeo ovoga sjeme. Tako da zapravo imam potpuno eko soju i bob. Bob mi je zaista ove godine bio savršen. I to mi je nova biljka koju sam uvrstio u vrt, uz one naravno klasične koje svake godine